Lijep pozdrav cijenjeni gledatelji, evo nalazimo se u Panorami u samom centru Karlovca. Djecom danas ugostila jednog svog prijatelja, glazbenika Marija Budišaka iz Begina. Dugo ga nismo vidjeli, pa evo sa nestrpljenjem mu iščekujem što će mi danas reći. Mario, bok, kako si? Bok, dobro, lijep pozdrav tebi, naravno svim gledateljima. Evo, vidim, neke promjene su se dogodile što se tiče prvenstveno tog fizičkog izgleda. Lijepo si se oblikovao. Zadnji put kad smo razgovarali, nekog si mi bio u opuštenije formi. Pa eto, krenuo sam prvenstveno zbog jedne oklade ovoga sa dragim prijateljem Petkom. A eto, kasnije malo to završilo ozbiljnije. U stvari, to jedno čovjek kad proba tak nešto, mislim da je to čista ljubav, da se zaljubi u sport i u trening. Tako se dogodilo kod mene i evo, sad je to prošlo svaki dan. Sudeći prema današnjem meniju, evo, mi se nalazimo ovdje na ručku, opredjeljuješ se također i za zdravu prehranu? Pa naravno, uz aktivno bavljenje sportom mora se primijeniti način prehrane, pa eto, ovim putem naravno pozivam i sve koji god imaju tu mogućnost da se opredijeli na zdrav način života. Na zdrav način života, naravno, i na zdravi način prehrane. Što si njegova, što više nisi moja, kad sam bez tebe, duša mi nema kroja, vidim, ljubiš sve, sa drugim iz protesta kažeš za mene, tu više nema mjesta. Evo, ovdje si prvenstveno iz razloga promocije vaše nove pjesme, iz protesta, pa ću ja tebe iz protesta pitati o čemu se radi. Jedna pjesma koju smo jako dugo pripremali, ona je čak trebala izaći još u prošloj godini, u 11. mjesecu. Odlučili smo da nećemo forsirati, da ćemo to pripremiti kako se spada. Napravili smo više verzija te pjesme, odlučili smo se u zadnju. Pjesma je snimana gdje? Pjesma je snimana u Velikoj Gorici, tekst i glazba Ivan Zak. Luka Kovačić se pridružio aranžmanu, naravno u našoj tamburaškoj verziji. Potpuno smo se, malo više smo se vratili na taj tamburaški stil. Ovom pjesmom također najavljen je povratak Ivanu Zaku nakon neke kombinacije s Antonijom Šolom. Zak je ponovno u igri. Zašto? Pa tako, evo, malo smo promijenili. Šarali. Malo smo šarali, promijenili smo autore, ali jednostavno ne može nas... Ostali ste svoji. Niko nas ne može pogoditi sa pjesmom, evo, kao što to Ivan Zak radi. I definitivno se sad to i dokazalo da smo najbolja kombinacija, najbolji spoj. Kako si se ti našao u pjesmi? U pjesmi? Da. I sa mlađaknom pjevačicom. Što više nisam. Sa mlađaknom glumicom. Kako je to izgledalo? Pa bilo je jako lijepo, ja moram reći da smo se jako dobro zabavili tijekom snimanja spota. Čak i dan prije smo malo previše zaružili i do kasne noći ostali vani. Nadam se da se to ne vidi baš na spotu. Ne. U spotu ste cakom pakom. Šminkeri su dobro dali posao. Ali bilo je jako lijepo, stvarno. Koji svaki puta, ne mogu reći, svako snimanje spota donese neka nova prijateljstva, neka nova druženja i neke nove kontakte koje stane za cijeli život. Begini su dobili neke nove članove, nismo se dugo vidjeli pa nismo ni o tome pričali. Ko su novi članovi? Tako je, Begini imaju dva nova člana u bendu. Naš bivši bubnjar Charlie odlučio da će dalje nastaviti karijeru u Bebekovom bendu. Mi mu na tome čestitamo od srca i naravno da si ima uvijek potpunu podršku. Na njegovo mjesto je došao Josip, koji je također iz našeg kraja tamo u susjedstvu. Čovjek akademac, odličan bubnjar i naravno dobar čovjek, što je nama bilo najbitnije u tom odabiru. A i tu je basista koji je odlučio prestati svirat. Nažalost ima jednu veliku tragediju u svom životu gdje mu je otac preminuo i on je nekako u jednoj prometnoj nesreći i on je eto nakon toga odlučio da se više ne može baviti glazbom, da se mora posvetiti obiteljskom poslu pošto se imao je svoj restoran. Da jednostavno mora pomoć svojoj obitelji i posvetiti se malo više tome. Na njegovo mjesto došao Nikola, koji je također iz našeg jaskonskog kraja. Odličan glazbenik, odličan basista i evo, mi mu želimo puno sreće u daljem nastupu sa Beginima. Sa pjesmom iz protesta također ćete nastupiti na CMC festivalu u Vodicama. Možemo li razmatrati neki datum oko izlaska novog albuma? Ne. Možemo razgovarati o datumu, ali naravno to
ne volimo kad odredimo neki datum i onda da se vrši pritisak i da se sva snimanja budu uz nekakav pritisak, to onda nikad ne može dobro završiti. Dakle, pjesma Kome da se žalim s Požeškog festivala prošle godine je ta koja će biti na našem novom albumu i koja je nagovijestila novi album. Tu je sad i pjesma iz protesta, pa ćemo dalje snimati singlove dok ne odlučimo opet da ćemo to staviti u jedan dobar album. Jer eto, naš album je 2014. bio najprodavaniji u Hrvatskoj, što nam je želja da opravdamo i sa novim albumom. U kojoj će se mjeri novi album razlikovati od prethodnog? Podsjetimo prethodni za sve moje bivše, možda. Pa čekaj, tu ima neku simboliku, je li tako? Pa, ne bi to baš... To ti moj kolega Petko pitao. Da, ali ne bi baš o tome, jer evo, mislim da je ta pjesma za sve vaše bivše i da se svako može pronaći u njoj, da nije samo rađena. U osnovu nisam ja pisao tekst, Ivan je taj koji je pisao tekst. Ali novi album bit će jako, jako teško ponoviti ovo s albumom Za sve moje bivše, ali evo, mi ćemo dati maksimum od sebe. Mislim da je ova pjesma iz protesta, Ivan je sam rekao da ju jako dugo čuvao i da je već dosta davno napisana i da sigurno će imati dobar rezultat. U tijeku je i promocija ove pjesme, priredili ste brojne koncerte, uskoro nas očekuje jedan besplatan koncert u Gringoldu. Tako, imamo jednu već dogovorenu suradnju sa Gringoldom Zagreb, gdje ćemo mi i u subotu napraviti promociju naše nove pjesme, a nakon toga, evo, već u nedjelju na sami Uskrs, mi ćemo nastupati sa Petrom Gradašom u Čakovcu. Znamo svi da si ti jako poduzetan, ti također upravljaš, to jest voditelj si jednog lokala, Garden u Jastrebarskom, gdje ovaj vikend dolaze tvoji prijatelji i Vigorovci, Osjećani, naši poznati. Tako je, već ja se nadam da će to proći u tradiciju. Dakle, bili su i prošle godine kod nas pod velikim šatorom i to je bila jedna odlična fešta, odlična atmosfera, jako puno ljudi, ljudi su se odlično zabavili, eto. A i vidimo i ove godine da se dosta ljudi javlja, da ćemo to, ako ne ponoviti, već vjerojatno i nadmašiti. Ekipa Vigor, evo, znamo se još duže vrijeme, stvarno jedni dobri dečki, vrijedni ljudi, jako dobro rade i drago nam je da, evo, ne znam da li to smijem reći ili ne, ali da je Ivan Zak, da su uzeli pjesmu od Ivana, tako da nadamo se, evo, jednoj odličnoj suradnji i u tom području. I za kraj pitanje, nakon svih tih koncerata, promocije pjesme, što dalje? Što dalje? U nove radne pobjede. Svirke, nastupi, puno toga ispred nas, puno toga dogovoreno. Veselimo se stvarno CMC festivalu, dakle prvi put ćemo biti na glavnom stage-u, što nas stvarno jako veseli. A ono što je najbitnije, naravno, da budu ljudi zadovoljni sa našom novom pjesmom i da pjevaju na našim nastupima. Mario, hvala ti na današnjem dolasku. Nadam se da ti je bilo lijepo i ugodno se družiti ovdje s nama i vidimo se na nekom novom koncertu. Može? Biće nam jako drago. Evo, na Uskrs ili u Gringoldu, biće nam jako drago da dođete. Vidimo se.